Sve od strujnog dijela ovdje ide preko ove kontrole, preko ovoga prekidača ide i vitlo, i svjetlo, i ventilator. Kad je prekidač ugašen, ne radi ni vitlo, ni gore, ni dole, ni svjetlo, ni ventilator. Kad se to uključi, onda radi ventilator, svjetlo radi, vitlo radi. To mora i zaklopiti.